Dragi gledatelji, dobar dan. Dobrodošli u sučeljavanje kandidata za gradonačelnika grada Dubrovnika. S nama su danas gospodin Mato Franković i gospodin Pero Vičan. I najprije ćemo utvrditi neka osnovna pravila koja imamo. Imat ćemo 5 zadanih tema. Imate pravo, osim uvodne i završne riječi, po 1 minutu, odgovarati na svako pitanje do 3 minute. S tim da svatko od vas ima pravo i na 2 replike u trajanju od 1 minute. Evo, imate riječ, 1 minutu. Dobro, dakle ja bih se prije svega želio zahvaliti svim našim sugrađanima na uistinu velikom povjerenju koju su mi dali u prvom krugu. 7300 glasova je uistinu jako velik broj glasova i činjenica je da su sugrađani očito prepoznali sve ono što smo radili u posljednjih 4 godine. Posebno bih istaknuo činjenicu da je iza nas jedna krizna godina, dakle godina korona krize u kojoj nijedan političar ne može biti pozitivan, jer uvijek netko mora biti kriv, iako direktno nismo naravno krivi za koronu, ali je činjenica da su brojni naši sugrađani bez posla i tako dalje, dakle političari su automatski krivi. U cijelom tom vremenu korona krize snalazili smo se, ja mislim, jako dobro, pomogli smo svima kojima je pomoć trebala, pomogli smo gospodarstvenicima, ali naravno sada je vrijeme da se ne prisjećamo prošlosti, onoga što je u prošlosti bilo, nego da idemo prema budućnosti, prema novom programskom razdoblju, novom 4-godišnjem razdoblju i u konačnici da ponudimo našim sugrađanima sve ono što je bitno, ono što oni žele da se dogode u nadolazeće 4 godine. Hvala vam lijepo, gospodin Vičan. Izvolite. Ja bih se također zahvalio svim sugrađanima koji su izašli na izbore i naravno, bez obzira za koga su glasali. Mi smo zadovoljni postignutim rezultatima u prvom krugu, najvećim dijelom, jednim dijelom nismo zadovoljni, ali vrijeme će pokazati koji su razlozi toga. Posebno me veseli činjenica da je DDS 20 godina u kontinuitetu prisutan na političkoj sceni grada i županije i da smo išli na izbore bez ikakvih predizbornih koalicija. Slažem se s onim što je gradonačelnik govorio da je za nas, posebno zadnje 1,5 dana, jedno zaista teško razdoblje. Teško razdoblje za sve naše građane, teško razdoblje za sve gospodarstvenike. Možda iznimno neki segment gospodarstva nije toliko direktno pogođen. Ovo je vrijeme pokazalo da moramo u narednom periodu u maksimalno mogućim granicama mijenjati agendu, da to ne bude samo turizam. On mora biti garniran sa još nekim stvarima, pa bez obzira koliko malim ili velikim. Gotovi smo s uvodnim izlaganjem, malo smo pretjerali, ali evo, sad ćete se imati prilike razgovarati. Znači, prva tema je GUP i svi problemi koji dolaze s tim. Donesene su izmjene i dopune. Mnogi su se kandidati osvrnuli na to da su to samo kozmetičke izmjene, da neće puno toga promijeniti, da je preko 500 građevinskih dozvola još uvijek na čekanju i to bi nam moglo donijeti dodatnu betonizaciju i dodatne probleme i pokazati koliko je zapravo GUP s jedne strane jako štetan za grad Dubrovnik. Evo, imate svaki po 3 minute. Izvolite, gospodin Franković. Dakle, prije svega, ja ne volim stalno se vraćati na staro, ali ljudi se služe takvim jednim neistinama i govori da je 500 tamo zahtjeva za građevinsku dozvolu na osnovu starog GUP-a je apsolutno neistina. S druge strane, GUP. Ne možemo gledati GUP kao protivnika. On je protivnik kad ga napravimo lošim. Ali on je koristan dokument, on treba biti razvojan dokument, dokument koji gleda unaprijed, dokument koji razvija grad i kao takvoga ga moramo sagledavati u budućnosti. Ovo što imamo iza nas je prošlost. Dakle, sa izmjenama i dopunama GUP-a smo riješili jedan mali segment problema koji smo imali u gradu. Ali ajmo sad novim izmjenama i dopunama GUP-a generalnim, kojeg ćemo raditi sa u nadolazećem razdoblju, otvoriti i jednu novu stranicu. Dakle, promišljajmo ga razvojnim, omogućimo i nove stambene zone življenja.
kako na Elafitima, tako na gornjim selima. Dakle, mi imamo prostora u gradu gdje ljudi mogu formirati nove stambene zone življenja. Istovremeno, napravimo konačno poduzetničke zone koje će uistinu biti poduzetničke zone. Dakle, u nas je to do sada sve bilo deklarativno. Mi realno nemamo ni jednu poduzetničku zonu osim one u Komolcu koja nema niti kvalitetnu infrastrukturu. Dakle, prostor prema gornjim selima, od mosta doktora Franja Tuđmana prema Pobrežju pa dalje je životni prostor, ključni prostor gdje se grad Dubrovnik treba i može razvijati i tu trebamo cilja dalje. Prostor Orašca, prostor Trstenoga, sve su to neke nove zone stambenog življenja. Ponavljam, uz činjenicu da ćemo Elafitima omogućiti također zone stambenog življenja. Dakle, ne pretjerane gradnje, ne visoke gradnje, ne apartmanizacije, upravo suprotno. Dakle, mladi su najveći potencijal ovog grada, oni su budućnost ovog grada i u ovom gradu je jako skupo živjeti za mlade ljude. Jako teško je doći do nekretnine. I upravo to treba biti GUP, da razmišlja u više smjerova. Konzervativno štiteći prostor oko nas. Razvojno omogućavajući nove poduzetničke zone i misleći na mlade, davajući im nekakve nove zone stambenog življenja koje će u konačnici ispuniti sva naša očekivanja. Gospodine Vičan. Poslušajte, generalni urbanistički plan je uz proračun jedini dokument koga donosi gradsko vijeće apsolutnom većinom svih članova gradskog vijeća. Sama ta činjenica naglašava ulogu i značaj GUP-a. Svake izmjene i dopune GUP-a mogu se tumačiti da jesu ili nisu kozmetičke. Svaki GUP kod sebe ima i nosi nešto dobro, a i nosi određene pogreške. Ja sam se zalagao i ako budem izabran za gradonačelnika, sigurno ću utemeljiti Zavod za urbanizam grada. Naime, moramo imati jednu ustanovu, jednu firmu koja će dnevno to sve skupa promišljati, koja će biti dnevno sa akterima GUP-a, arhitektima, bilo kao udruženjem, bilo kao grupom. Ne može se gradonačelnik ad hoc baviti s tim, da tako kažem, činjenicama. Ponekad su propisi koje se u upravnom odjelu gdje se izdaju građevinske dozvole, ponekad su nedovoljno jasni. I ponekad ti službenici iz određene nesigurnosti možda malo kaskaju u tome. Ja nemam to saznanje da ima 500 dozvola koje se čeka na izdavanje. Točan broj ja ne znam, ali to je dosta velik broj i ja u njega do kraja ne vjerujem. Ja smatram da trebamo ići u korijenite izmjene i dopune generalnog urbanističkog plana, ali ne da to traje vječnost. Neke stvari koje su donijete na gradskom vijeću nedavno, mi smo glasali za njih, mi ih podržavamo u smislu da se prostor što je moguće više zaštiti. Međutim, mi moramo naći jedan balans između potrebe da ljudi grade svoje privatne kuće na svojoj djedovini s jedne strane, ali ne smijemo ugušiti ni poduzetnike. Bez obzira jesu li oni poduzetnici iz graditeljstva, jer i oni su ti koji pune proračun na određeni način i oni su ti koji stvari rade. Ove zone kojima je gospodin Franković govorio, to je vrlo logično, samo bi ja tome dodao još jednu zonu koja je meni čudesno interesantna. To je pitanje nucijate. Ja mislim da bi grad trebao pokušati, bez obzira što su teška vremena, dođe u vlasništvo tih 300.000 kvadrata još pored svojih 100.000 i tamo bi se moralo formirati. Jer nije lako na Pobrežju ili negdje treba dovesti struju, vodu, kanalizaciju, cestu, sve to treba dovesti. Ova cesta koja je napravljena od mosta prema gore, to je nešto što je apsolutno za svaku pohvalu. To ja apsolutno podržavam. Evo, isteklo je vrijeme za odgovor. Imate li potrebu replicirati? Pa samo kratko. Dakle, slažem se sa idejom gospodina Vičana da bi u budućnosti zapravo grad trebao imati jedan zavod za urbanizam. Nekad prije ga je grad imao. I on bi sigurno puno toga lakše rješavao i mi bi još veće škare imali da mi upravljamo procesima. Prestao bi pritisak toliki na ured gradonačelnika i taj upravni odjel. Tako je.
Međutim, druga stvar, ovo što je gospodin Vičan rekao za Anuncijatu, ona jednostavno nije moguća. Iz kojeg razloga? Konzervatorska podloga, odnosno buffer zona, je sve to doslovce pretvorila u zelenu zonu. Dakle, mi protiv toga ne možemo. Nakon toga je napravljena konzervatorska podloga koja je sve to skupa poništila i u konačnici ono što se na području Anuncijate u budućnosti može graditi je braniteljsko naselje i to je to. Dakle, tu završava ta priča onoga prema tamo Ljetnikovcu ka Bogi. Dakle, one zemlje koja je nekad bila u vlasništvu sa Nabilis nekretnine ili kako su se već zvala ta tvrtka. Dakle, to u potpunosti sada postaje jedna bezvrijedna zona, ajmo je tako nazvati, odnosno poljoprivredno vrijedna, ali na svaki drugi način nije vrijedna. Evo, gospodin Vičan, imate li vi što dodati? Ja nisam možda ovog momenta do kraja upućen, pa ako je to po konzervatorima tako strogo, ali ja nešto moram reći. Mi ne smijemo dozvoliti da konzervatori određuju što treba i što ne treba. Jer i tamo su ljudi. Prema tome, ja znam slučajeve na otoku Šipanu gdje se pojedini iz konzervatorskog odjela iživljavaju na pojedincima. Jer dovoljno vam je da imate loš odnos sa nekim od bliže svojte ili da imate loš odnos sa susjedom, da te on za nešto prijavi i onda imaš čovjek problem. A s druge strane, ono što konzervatori moraju ujednačiti, da ako gospodin Franković sjedi tu, da mogu i ja sjedati ovdje ili obratno, a ne ja mogu sjedati ovdje, on ne može sjedati tu. To je nešto što mene vrlo često smeta, to je ono što ja često sam u našem nastojanjima govorio o takozvanim običnim ljudima. Ja nisam protiv konzervatora, jer oni su dio kulture u najširem smislu, ali oni isto tako moraju slušati, u navodnike molim lijepo, slušati glas naroda, slušati gradonačelnika, ne slijepo slušati, ali nisu ni oni svete krave. Ako mogu samo kratko, dakle, ne radi se ovdje isključivo o konzervatorskom odjelu u gradu. Dakle, UNESCO je donio jednu cijelu sliku buffer zone. Na osnovu te slike buffer zone, ne konzervatorski odjel u Dubrovniku. Znam, ali gradonačelniče, buffer zona je rekla staneš tu pa što oko vidi. Ne. Oni su doslovce išli do najsitnijeg detalja. To je bila ona prva buffer zona koja je to rekla. Onda smo mi se žalili na tu buffer zonu i uspjeli smo je smanjiti i u Dohi se usvojila nova buffer zona. I onda na osnovu te buffer zone, upravo da ovo što je gospodin Vičan rekao, da ne bi mi sjedeo ja ovdje, on ovdje, pa ko se kome više svidi. Onda je Ministarstvo kulture dalo svim konzervatorskim uredima u Republici Hrvatskoj organiziralo tim i napravilo jednu konzervatorsku podlogu koja neće dozvoliti više da ako netko voli nekoga više od drugoga, da taj ima drukčije pravilo. Ujednačena su pravila za sve do najsitnijeg detalja. I to je veliki benefit te cijele priče. Bože daj da ako to uspijemo provoditi u životu u narednom periodu, a ta činjenica me još više uvjerava da nam je čim prije potreban Zavod za urbanizam i prostorno planiranje. Apsolutno, koji može početi sa 8 ljudi koje ćemo preraspodijeliti iz postojeće ekipe koju već ima u gradskoj upravi i tako dalje. Gdje treba biti i arhitekata, i urbanista, i ekonomista, i sociologa, i etc. etc. Dobro, završili smo s replikama. Vidim da ste se fino već složili prije nego smo u stvari počeli. Idemo na novu temu. Nećemo se biti. Idemo na novu temu, isto jako interesantnu, pogotovo našim građanima, pogotovo stanovnicima Lapatske obale. Lapatska obala, proširenje, upravni sud. Čini nam se da je to jako puno problema, iako nas vi uvjeravate zapravo da nije, da će se sve to riješiti. Je li gospodin Pašalić stranka u postupku ili nije, je li trebao biti ili nije. Sve se svodi na to kad će to biti gotovo, hoće li biti produženja rokova, i na koji način mislite riješiti ovu situaciju, jedan i drugi? Izvolite. Evo, ja sam se iz Zagreba vratio u petak. Tamo sam upravo bio u Središnjoj agenciji za financiranje i ugovaranje kako bi prošli kroz tu cijelu priču financijsko-operativnog dijela. Paralelno s tim vodim naravno razgovore i sa predstavnicima tvrtke gospodina Pašalića.
Mi smo naravno dubokog uvjerenja da smo mi u pravu, ali istovremeno sudovi sude i njihovo suđenje traje dovoljno dugo da može zakomplicirati stvar i potrebno je, ako je moguće, izbjeći bilo kakve daljnje komplikaciju stvari. Mi smo pronašli, evo sa predstavnikom gospodinom Pašalića, jedan modus za koji ja vjerujem da će biti pozitivan i za njega i za nas. Pod tim za nas mislim za građane grada Dubrovnika, jer ovo ne radimo mi za sebe nego za grad. Svakako ono što je ključno, imamo otprilike nekih 2 mjeseca vremena. Ovih dana će početi bušenje prvih pilota. Dakle, odustali smo i od one tehnologije pobijanja pilota da se ne bi nešto nekome poremetilo, nego idemo na malo kompliciraniju varijantu koja neće skuplje koštati, a to je bušenje pilota, koje će u konačnici trajati otprilike po pilotu 1,5 dan. 53 pilota je druga faza zahtjeva, znači daje nam otprilike nekih 60 do 70 dana vremena da mi razriješimo sve sa gospodinom Pašalićem. Tu ima jedan dio koncesije gospodina Pašalića koji je ušao u vlasništvo grada Dubrovnika. S druge strane, grad Dubrovnik preklopljeno naravno je nekih 700 kvadrata prelazi preko koncesijskog područja gospodina Pašalića, za kojeg je on znao da će preći, jer je već 2015. godine pričao o tome da to prolazi i da to nije dobro preklopljeno i tako dalje. Dakle, to je nešto što smo mi svi skupa naslijedili. Ja sam uvjeren da tu u konačnici neće biti nikakvih problema i da ćemo mi postići jedno suglasje. Najveći problem gospodina Pašalića u cijeloj ovoj priči je takozvani bazen B. Naime, nevjerojatno je činjenica. Znači, kad nešto krivo u životu nasadiš, ne može iznikniti olavija nikako. To je problem s bazenom B. Dakle, gospodin Pašalić je dobio građevinsku dozvolu za bazen B bez pristupnog puta. Dakle, on jednostavno, čovjek nema pristupni put. Očekuje da ga riješi jedinica lokalne samouprave. Sukladno novim zakonskim aktima sad to mi možemo, mi smo njega opunomoćili, odnosno njegovu tvrtku da ishoduje sve potrebne akte. Međutim, pitanje je kako u konačnici izdata ta građevinska dozvola bez pristupne ceste. Dakle, ja nisam se susreo do sad sa takvim slučajevima, a moram reći da je ovu građevinsku dozvolu nije izdao grad Dubrovnik. Tu građevinsku dozvolu je izdala država, isto kao za cijeli obuhvat. Ja ne želim zaustavljati nikakve investicije, Bože sačuvaj, i mislim da Lapatska obala može i treba biti benefit građanima grada Dubrovnika, gospodinu Pašaliću kao gospodarstveniku, hotelima Lapad, Kazbeku, svim ugostiteljskim objektima na onom potezu. Dakle, ona može i treba biti benefit svima tima. I evo, prije par dana smo sa Županijskom lučkom upravom konačno dogovorili da onaj dio od Batale do Lapatske obale, da se on također, da se postave pontoni. Već kad radimo Lapatsku obalu, tu se može smjestiti 100 novih vezova. Dakle, zašto to ne napraviti sad kad već radimo? Značajne novce ulažemo, 100% financirano europskim sredstvima i vjerujte, jamčim 100% da tu problema neće biti nikakvih i da će sve biti završeno u rokovima kako je to i planirano. Pa ja ovako mislim. Najprije mislim da je Lapatska obala dobar projekat i da je to projekt koji je potreban gradu. Iz ovih razloga o kojima je gradonačelnik govorio, a i još nekih drugih razloga. Ja sam možda, mi smo na određeni problem imali smo neki signal na jednom od predzadnjih sjednica vijeća upozoravali na tu činjenicu. Tad je našeg gradskog vijećnika, profesora Jelčića, predsjednik gradskog vijeća, otkačio i tako dalje, ali sad je to nebitno. Ja sam detaljno sada iščitao rješenje Upravnog suda iz Splita. Dobra je činjenica u tom rješenju što on zaustavlja za sada samo dio projekta Lapatske obale, što znači da ovo što se sada radi može se potpuno normalno odvijati. Nisam znao za ovu promjenu koju je gradonačelnik govorio, da se neće piloti pobijati, nego da će se oni bušiti. Ja čak mislim da je to bolji model, jer imam iskustvo u tom mjestu, jer dio Hotel Admirala stoji na pilotima. Neka su bili pobijani drveni, a sada su ti betonski koji se buše i betoniraju, armiraju i oni su izuzetno čvrsti. Dalje. Dobro je,
ako su počeli razgovori sa Pašalićem. Ne zato da mi njemu damo nekakav preveliki značaj, nego da to skinemo s dnevnog reda. Ja sam uvijek pristalica da se razgovara, pa čak da se pregovara danima, noćima, tajno, javno, kako god hoćete. Sudovi su uzimaju vrijeme, uzimaju novac i stvari koče. Ovdje treba naći modus vivendi, ali isto tako sam siguran da će i Pašalić, odnosno njegova tvrtka, naći određeni pozitivni interes kroz novu zablistalu lapasku, da tako kažem, obalu. Građevinska dozvola koju je izdavala država, znate, ona ponekad država, prije je bio drugi proces. Čak sam dobio jednu informaciju da se USKOK bavio tom građevinskom dozvolom prije ovog aktualnog gradonačelnika, prije još ranije i tako dalje. Prema tome, ja mislim da će se u ovih 60 dana o kojima je govorio, mada prvi put čujem tu zamjenu pilota i tako dalje, ne znam točno koji je izvođač radova. Vrlo je bitno izvođač radova ovdje. Izvođač radova ne smije trpiti štetu, ali ne smije ni zlorabiti činjenicu da je došlo do određenih problema. Je li on kapacitiran? Znate, jer to su posebni specifični radovi. Jer recimo da je neka hrvatska tvrtka dobila izgradnju Pelješkog mosta, još mi ne bi izmora izronili. Evo, završili smo sa ove 3 minute. Imate li potrebu? Dakle, naravno, što se tiče samog pobijanja pilota, postoje samo 2-3 specijalizirane tvrtke koje to rade. I svaki izvođač mora realno uzeti podizvođača za taj dio posla. I kroz natječajni postupak je naravno morao jamčiti referencama uopće da tako nešto može raditi upravo taj podizvođač. Dakle, ne glavni izvođač, nego podizvođač. Tako da tu nema problema. Mislim, to je vrlo komplicirana oprema. Ja sam isto u Marini, kao što je gospodin Vičan u Admiralu, radio isto tako bušenje tih pilota. Upoznat sam sa tehnologijom. Tada je bio još pokojni Gospar Miller, koji je možda jedan od najvećih hrvatskih stručnjaka upravo u tim... Branko Miller. Da, Branko je bio tada i uistinu se radi o jednom teškom poslu, zahtjevnom poslu i treba ga napraviti kako Bog zapovijeda i zato i ne postoji previše tvrtki koje to rade. Evo. Gospar Vičan, imate li vi što dodati? Nemam. Dobro, odlično. Znači, prelazimo onda na 3. temu, a to je financiranje i kreditna zaduženja u gradu. Situacija je takva kakva jest. Mogu li ja nekad prvi govoriti? Apsolutno, evo izvolite. Došli smo na pola, pa samo naprijed. Šalim se. Pa slušajte, ja sam o tome nešto u kampanji govorio. Naravno, bez da sam imao, moram biti vrlo iskren, ne zato da ja sam mijenjam svoju retoriku, nego naprosto govorio sam na temelju određenih informacija do kojih sam došao. Prema tome, ja smatram da svaka firma, pa tako i grad koji se razvija, koji želi da se razvija brže, da bi učinio uvjete života građanima što je moguće ugodnijim, boljim i tako dalje, da se mora zaduživati. To je logično. Naravno, treba voditi računa o kapacitetima i gabaritima mogućeg zaduženja. Grad se i ranije zaduživao i uspješno je s tim navegavao. Vrijeme niskih kamatnih stopa bojim se da će vrlo brzo biti za nas. Mi ćemo, ja sam siguran, u drugoj polovici ove godine i početkom 22. da će kamate u svijetu rasti. Jer nedavno sam čitao intervju sa kako u Americi Lagarde je o tome jako govorila, bio jedan interesantan intervju, rekla je da je očekivati da će kamatne stope generalno rasti. Prema tome, treba se pripremiti za to. Ako nisu ugrožene vitalne funkcije grada, ne samo gole plaće, to je jedan dio,
među prvima treba osigurati plaće svim zaposlenicima, plaće korisnicima gradskog proračuna, oni koji dobijaju plaće posredno iz gradskog proračuna, one potpore koje grad daje osnovnim školama, jer grad daje dosta novaca osnovnim školama, bez obzira što se financiraju iz države i tako dalje. Ako ništa od toga nije ugroženo, ako ključni vitalni projekti oko kojih se treba možda jednim dijelom još usuglasiti, to je moje mišljenje ovog trenutka, nisu ugroženi, onda se ne treba bojati kredita. Ja još kao firma, na čijem čelu stojim, ima još 9 miliona eura kredita, ali smo ih 9 vratili. Prema tome, nikad ne bi bili napravili to što smo napravili bez kredita. Iako su to sve krediti poslovnih banaka kod nas, nisu krediti HBOR-a ili neki povlašteni krediti. Sada, prema tome, to pitanje je li grad prezadužen ili nije, to ćemo vidjeti. Prema informacijama koje ja dobijam na ovim sučeljavanjima, izgleda da nije, ali ćemo to vidjeti. Obično kad pričamo o kreditima, dakle, svatko od nas koji je izgradio nešto, kupio nešto, kako ćeš kupiti bez kredita? Kako ćeš izgraditi nešto bez kredita? Dakle, nemoguće. Činjenica da je kredit bilo potrebno uzeti iz više razloga. Ja vam moram reći u koju smo mi situaciju došli u 2020. godine. Dakle, dođeš u situaciju da odjednom je ugašeno svjetlo. Prihoda nema. Situacija ozbiljna. Očekujete davanja, ovo što je gospodin Vičan rekao, svih mogućih, ne samo plaća, nego još x drugih stvari. Umirovljenicima treba dati njihove subvencije, socijalnim skupinama, sportu, ovo, svima treba dati. Dakle, svi očekuju. Što smo mi u tom trenutku napravili? Mi smo imali jedan značajan dio investicija u tijeku koji se financirao izvornim gradskim prihodima. I onda smo rekli, ajmo sad te izvorne gradske prihode reprogramirati, jer smo ih već platili, i uzeti kredit po iznimno niskom kamatnom stopi, 1,9 je bila kamatna stopa. Dakle, to je niska kamatna stopa. Ajmo uzeti taj kredit koji će nam dati novac nama, odnosno vratiti ona naša izvorna sredstva koja smo radili i dati nam zraka da možemo to dati ljudima. Ne sebi zadržati, nego ljudima. I to smo napravili i to je dobro. Kad govorimo, sad ljudi ne razumiju ovim pustim milionima. Međutim, ajmo to svesti na jednu najobičniju priču. Dakle, kolika je zaduženost grada u postotku kad bi uzeli da čovjek ima plaću 6.000 kuna i postotak zaduženosti grada koliko od 6.000 kuna čovjeku koji mjesečno prima otpada na kredit kad bi to bio gradski kredit. Znate koliko? 473 kune. 473 kune nije puno. Dakle, grad nije prezadužen, samo zlonamjerni ljudi govore da je prezadužen ili oni koji nisu se naučili u biznisu raditi. Evo, gospodin Vičan, čovjek koji cijeli svoj život radi u društvima, vodi velike tvrtku, odnosno vodi veliku tvrtku i tako dalje, zna što znači uzeti kredit. Treba znati uzeti kredit, a treba znati vratiti kredit. Dakle, ne treba, zar ga moraš vratiti? Da. Ako ga ne vratiš, uzet će ti nešto. Tako da je to vrlo jasno sve. Mogu li jednu rečenicu? Može, naravno. Ovo čemu je gradonačelnik govorio da je svjetlo ugašeno. Ja to mogu razumjeti, znate zašto? Jer sam gašenje tog svjetla doživio u svojoj firmi. I da nije vlada Republike Hrvatske ušla sa programom mjera 4.000 kuna, bez obzira koliko je to relativno simbolično 4.000 kuna, vi ne možete šefu kuhinje, šefu recepcije, šefu prodaje u jednom velikom hotelu da 4.000 kuna. Ali je ta vladina mjera je spasila veliki broj firmi da ne odu u stečaj. Ako je kamatna stopa, što kaže gradonačelnik 1,9, to je dobra kamatna stopa. Mi nemamo kamatnu stopu ni jednu ispod 3%. Ni jednu ispod 3%. Bez obzira što smo kredite reprogramirali, dobro, to su sad moji, da tako kažem, problemi. Prema tome, naravno, vrlo je bitno vidjeti kako ćemo imati ovu sezonu. Ja mislim nešto bolju. Jutro sam baš zvao direktora zračne luke, molio ga da mi reče neke informacije kad očekuje veći broj naleta iz Engleske, iz Francuske. Dobio sam vrlo kvalitetne informacije. Sam rekao, gospodin Lujetić, to mi treba
radi nekih svojih pozicija u hotelu ne znamo kad ćemo otvoriti hotel. Nije lako otvoriti hotel, a tako ni grad, sa 12 gostiju, a treba ti za ugrija bazene 100.000 kuna i tako dalje. Tako da treba to maksimalno dinamizirati, to je da tako kažem moje mišljenje. Ali vidit ćemo, ja želim vjerovati. Ako su podaci koje iznosi sada gradonačelnik, a iznosi ih javno u eter građanima točni, i ako je to na cirka 6.000 kuna, to je tih 483 kune, to nije nikakva prezaduženost koja prijeti gradu u bilo čemu. Jer i u tim vremenima, tu se mogu složiti s njime, ili moram se složiti s njime, dobio je i šport, zato što sam u jednom klubu pa znam. Da li smo dobili 10 kuna manje, ali smo dobili. Dobili smo. Dobile su i ustanove u kulturi, vratio je, i to znam, 10% plaće u javnim ustanovama u kulturi sa srednjom školom i tako dalje. Imamo još jednu obavezu, ali to je druga tema. Imate li vi što za dodati ovdje još? Pa, mislim da je gospodin Vičan sve dobro točno rekao. Naime, činjenica da sad mi ovisimo od nekoliko faktora. Prvi faktor je cijepljenje. Ja mislim da je važno da i mi odavde i danas pošaljemo poruku. Pozovemo građane, da. Ali to ćemo na kraju, to nam je jedno od pitanja. Okay. Drugi faktor vrlo bitan za nas je američko tržište, smo dobro pokrili, idu avioni, to je dobro, povećaju broj, booking je dobar, to je dobro. Ono što je ključno je britansko tržište u ovom trenutku. Dakle, britansko tržište još nije krenulo. Dobre vijesti su stigle jučer, indijski soj, dakle, dobro reagira ovo cjepivo, štiti od indijskog soja i tako dalje, tako da vjerujem da će Britanci polagano pustiti stvari. Neće do 1.7. rekao mi. Do 1.7. teško. Do 1.7. teško, ali nismo ni očekivali realno da će sezona prava početi do 1.7. Dakle, sve ovo što imamo, to je ovo što dođe sa postojećim letovima, ali 1.7. očekujemo značajnije brojke i to je ključ da se dogodi tada. Do tada, do 1.7. mi kao država moramo procijepiti maksimalni broj ljudi i ući u zelenu zonu. A da bi mi ušli u zelenu zonu, znate koliko smije biti zaraženih dnevno na području Dubrovačko-neretvanske županije? Samo govorim kao 2. Dakle, to možemo postići jedino cijepljenje. Cijepiva ima dovoljno. Dovoljno ima cijepiva. Odlično. Idemo na 4. pitanje. Također jako interesantno, osobito mladim obiteljima, a to je javna stanogradnja. Jel? Najavljeno je stanovi za medicinske djelatnike, stanovi za profesore na sveučilištu. Je li tu postoji nekakva diskriminacija između jedne konobarice i jedne medicinske sestre ili liječnice? Pa ne bih se složio da postoji diskriminacija. Dakle, mi imamo ovaj model o kojemu još naravno trebamo razgovarati kad se formira vijeće. To je model stanova za mlade koji stanove dobivaju ljudi koji nemaju nekretnine i tako dalje. Ne ciljano vezano za strukovne djelatnosti. To je za opću populaciju i mislim da sljedeći korak iza toga mora biti onaj model koji smo predlagali 30 puta 30, dakle 30.000 eura za 30 mladih obitelji godišnje kao inicijalna sredstva da se mogu skućiti. Sljedeća stvar, vrlo bitna, je naravno dodjela zemljišta mladim obiteljima. Zato mi imamo to pobrežje gdje smo kupili 70.000 kvadrata, treba kupiti još i lijepo parcelirati ljudima, davati zemljište komunalno opremljeno i u konačnici im davati mogućnost da riješe svoje stambeno pitanje ovdje. I sljedeća stvar je bitna, ne smijemo zaboraviti naravno na medicinske djelatnike i ove nekakve ključne ljude koji su vrlo važni, a posebno u trenucima kad vidite kad nam je teško. Dakle, kad je nama zapelo, sad nam je bolnica iznijela ogroman teret. Ti ljudi tamo, a brojni skapavaju realno sa malim plaćama. U bolnici nisu velike plaće. Dakle, moramo to diferencirati. Vi danas, kada je vrijeme dobro, kada je turistička sezona dobra, ima konobar plaću 2 puta višu nego medicinska sestra u bolnici. A mislim da ne moram reći što sve medicinska sestra mora u jednom danu raditi, što mora prati, kako mora čistiti, kako mora asistiti, preokretati i tako dalje. Tako da ne bih rekao da je to segregacija. Svima treba omogućiti, i jednima i drugima i trećima, ali ciljano moramo ulagati u ono što nam je deficitarno. A činjenica je da je deficitarno zanimanje u bolnici. Ja znam puno medicinske braće koji su napustili poslove i vozili taksi. Zato što je isplativije. Naravno, svak misli na sebe.
Gdje je tu Solitudo? Dakle, Solitudo, građevinska dozvola bi trebala biti za 2 mjeseca. Imali smo jedan problem tamo sa cestom, pristupnom cestom, nivelacija, nešto. Sad smo to uspjeli u konačnici riješiti i to bi trebalo biti za 2 mjeseca. Ali ono što je ključno, i ja vjerujem da ćemo tu postići konsenzus u gradskom vijeću, a to je činjenica da ne smije nam se ponoviti POS 1 i POS 2. Ta 2 POS-a su dovela do toga da ljudi jednostavno mrze te modele jer kažu, pa ljudi moji, tamo su stanove dobili ljudi koji te stanove jednostavno nisu smjeli dobiti. Iznajmljuju ih, prodaju ih, zloupotrebljavaju na svaki mogući način jer imaju nekretninu. Dakle, ne možemo mi očekivati da će ljudi biti samosvjesni, znate, pa će reći, a vidi, neću ja. Ma hoće. Dakle, na nama je da ograničimo i da dobije uistinu onaj koji nema. Gospodin Vičan. Referirat ću se na ovo zadnje što je rekao. Drago mi je da, jer sam ja o tome govorio, jer sam jednom prilikom u nekim medijima rekao još samo da se ja javim za POS i da dobijem POS stan. Jer bilo je takvih ili sličnih slučajeva, da se razumijemo. Sad, nomina sunt odiosa. Prema tome, mi ne trebamo raditi razliku između medicinske sestre i moga slastičara u hotelu. Ali mi moramo napraviti objektivno određene prioritete. Prioriteti su, po meni, mlade obitelji. Ali tu moramo raditi jednu pozitivnu diskriminaciju. A to znači, ako se svi složimo, i mi ovdje koji sad sjedimo, i gradsko vijeće i građani, da mi nemamo liječnika. Liječnika nema u Hrvatskoj. Mi moramo imati snagu da dovedemo vrhunske liječnike ovdje i da im damo stanove, da kupe stanove po 1000 eura, da im ga damo na kredit i tako dalje. Ima jedna lokacija, ja je neću otkrivati, zna gradonačelnik o njoj, gdje je to sve tamo sjajno posloženo i tako dalje. Prema tome, mi moramo bolnicu. Zašto bolnicu? Ja sam bio u bolnici sada kad sam imao taj nesretni COVID. Prema tome, sama činjenica da je netko provodio po 8 ili 10 sati u onom svemirskom odijelu, plaća koju je dobio nije adekvatna samo za tu činjenicu, nešto je radio. S druge strane, ako mladi liječnik koji studira 6 godina, specijalizacija mu je 5 godina, subspecijalizacija svaka 2 godine, mora se boriti hoće li mu ćaća dati 2000 kuna da plati podstanarstvo ili će se zbijati u malom stanu sa ćaćom. Mi to moramo, jer ili moramo dati plaću 40.000 kuna, a to ne možemo im dati. Prema tome, isto tako sam jako veliki pristalica da opremimo određene prostore kojih ima. Znate, nije daleko s područja Gromaće do grada. Nije daleko. Ali mi bi svi živjeli na Vojnovića. Razumijete? Nije moguće. Prema tome, šta želim reći? Mi moramo omogućiti da se zaista ti mladi ljudi, da ih stavimo, da ih osnažimo, da ih osokolimo, da rade. Ali moramo raditi jednu pozitivnu i prema profesorima sveučilišta, ali ne prema ovom inflaciji doktora znanosti. To je jedna posebna priča o kojoj ću vrlo uskoro govoriti i tim doktoratima koji su sve samo ne doktorati. Pravim doktoratima koji doprinose znanosti na našem sveučilištu. Ima ih. Čestitam im. Ali ova inflacija doktorata, to nema veze sa životom. Nova vremena. Imate li vi što za dodati? Pa, činjenica, dakle, slažemo se tu apsolutno što se tiče bolnice. Ja mislim da ona... I moramo ići u pravcu, ispričavam se gradonačelniče, da mi postavimo cilj da na kraju ne ovoga, nego sljedećeg mandata bude klinička bolnica Dubrovnik. Ne opća bolnica. Tad imamo veće novce iz HZZO-a, imamo profesore, imamo doktore znanosti i tako dalje. Ovo gostovanje, i to moram reći, mi smo imali, ispričavam se, uzeo sam riječ preko reda, mi imamo sjajnih i vrhunskih stručnjaka koji gostuju u našim bolnici. Ali imamo, brate, i rashodovanih ljudi, da su oni vrhunski, bili bi tamo gdje su bili, jer fali liječnika od KBC-a Rebra, Dubrave, svugdje fali. Prema tome, mi moramo odgojiti naše ljude.
u vrijeme kad sam ja išao u školu, pa vjerovatno i gradonačelnik je puno mlađi, na medicini su išli najbolji učenici. A sada to baš nije slučaj. Nema interesa, jer mu je život nikakav. 6 godina studira i tako da ne ponavljam to. Ispričavam se. Ovo što je gospodin Vičan rekao, KBC, teško ćemo doći do KBC. Ne KBC, klinička bolnica. Ali možemo doći do regionalne bolnice. Dakle, klinička kao što je Sveti Duh i gore. Dobro, to je ta razina otprilike, da, to je ta razina otprilike nekakvog regionalnog centra u kojem će onda automatski i status financijski bolnice biti jači. Jer danas naša bolnica Dubrovnik, opća bolnica, se promatra kao sve ostale opće bolnice. A udaljenost od prve kliničkog bolničkog centra nema ni jedan grad ovoliko udaljen koliko smo mi. Pa nama se treba 4 sata voziti do Splita da dođemo. Da nema helikopterske službe, mi smo u problemu. A što ako imamo trojicu odjednom? A što ćemo onda? Ne može trojica stati u helikopter. Dakle, to je problem. Mi tu moramo jačati tu cijelu priču. Dakle, grad mora nastavljati. Županija nije financijski moćna. To mi znamo. Grad trenutno nije, ali će biti. Grad mora nastavljati ulagati u opću bolnicu Dubrovnik. Jer u općoj bolnici, ali ne samo grad, to isto moram reći, tu moramo postići konsenzus sa svim ostalim općinama. Ako grad izdvaja 2% nečega, 3% nečega, svi moraju izdvajati. Pa nije opća bolnica Dubrovnik samo bolnica grada Dubrovnika i građana grada Dubrovnika, nego sve ostale općine. Ajmo se dogovoriti. Gospodo, 2%, 2%. Pa će svaka kapija oganj gasi, pa ćemo imati i opremu, imat ćemo sve uredno, a ne da ljudi iz bolnice praktički paraju ko prosjaci kad nas mole daj kupi mi stroj, ovaj stroj star 30 godina. Pa mi smo kupili jedan i drugi i treći i peti i 10, ok. Ali svi u tome moramo sudjelovati. Respiratori, sad kad je bila kriza, respirator je kupio samo grad Dubrovnik. Uređaj za pojačano ventiliranje zraka kupio samo grad Dubrovnik putem Lokruma. Dakle, a mi smo najviše opterećeni što se tiče proračuna. Svi moramo u tome sudjelovati. To je ključ. Jedan model iz onog omraženog socijalizma, takozvani samodoprinos, kad je u pitanju neke stvari, a to je recimo sad bolnica, trebalo bi postići konsenzus i da poduzetnici koji u gradu Dubrovniku uspješno posluju na javnom dobru šireg pojma grada Dubrovnika i ove susjedne općine i tako dalje. Jer ova bolnica pokriva od dna Konavala, Hercegovine do Otrice, Oca i tako dalje. Sjetit će se gospodin Vičan kad sam na otvaranju hotela Excelsior, obnove hotela Excelsior, citirao Benedikta Kotruljevića, koji je upravo govorio ovo što je sad rekao gospodin Vičan. Dakle, gospodarstvo mora sudjelovati u pomoći javnom dobru i bolnici, i klubovima i ostalima, jer mi smo do 2019. ovdje vrtili velik novac. Znači, izvorni proračun grada Dubrovnika prihoda je bio preko 700 milijuna. Ako je naš bio 700 milijuna, možete misliti koliko je bio svih ostalih. Hoće li vam poduzetnici sad zamjeriti zbog ovoga? Da moraju malo više. Dakle, ne možemo mi njih natjerati, ali mi pozivamo na činjenicu da vidite kad je teško. I oni se liječe u toj istoj bolnici. Nema treće. To je to. Dobro. I idemo na kraju na još jednu jako bitnu temu, a to je vaš stav o cijepljenju. Jesu li građani na neki način, pogotovo turistički djelatnici, ucijenjeni zapravo da se moraju cijepiti i je li smatrate da su to kršenja nekakvih prava i kako bi to po vama trebalo funkcionirati? Evo, gospodin Vičan, možete vi prvi. Pa ja mislim, ja radim cijeli život u tom sektoru, a i on je radio veliki dio svog radnog vijeka također u tom turističkom sektoru. Ja mislim, ako čovjek iščitava sve ono što svjetski znanstvenici govore, sve ono što naši znanstvenici govore, sve ono što druge zemlje svijeta provode, od Amerike, Engleske, Izraela, ne znam, Rusije i tako dalje, Njemačke, ja mislim da to takozvano prisilno, dobrovoljno nije prisilno. Ako naprosto je to potreba, onda je treba učiniti. Ja se još nisam cijepio, naprosto iz razloga što sam prebolio to. I doktorica me već 3 puta zove da dođem na kontrolu, a ja već takav kakav jesam ne dolazim.
Ja mislim da se najveći broj naših građana mora procijepiti, jer mi smo u stalnoj interakciji sa gostima. Ne samo ljudi koji tamo rade. Gosti ulaze i u butige, i u slastičarne, šetaju stradunom i tako dalje i tako dalje. I idu u marine i tako. Prema tome, ja mislim da to nije prisila, da je to naprosto puka potreba. Ja to podržavam, naravno, ako neki pojedinac ili njih određeni broj ustraje u tome, ne treba ih bukvalno prisiljavati. Ali ja ovo ne bi za sada zvao prisiljavanje. Pa dakle, što se tiče cijepljenja, prvo moramo reći da se mi ne cijepimo samo radi sebe, nego se cijepimo i radi drugih. Postoji jedan dio naših sugrađana koji se, nažalost, ne može cijepiti. Zbog toga što imaju zdravstvene probleme i iz tog razloga se ne mogu cijepiti. Mogućnost njihove zaraze će biti 15 puta manja, ako ne i veća, ako se mi koji se možemo cijepiti, cijepimo. Dakle, mi ćemo zaštititi njih. To je prvo. Drugo, činjenica da visokom procijepljenošću šaljemo poruku prema prioritetnim emitivnim tržištima, ovdje ste sigurni. Dođite ljudi, sigurni ste, mi smo procijepljeni. Treće, od toga nam ovisi gospodarstvo i turizam. Dakle, mi sad doslovce ovdje gledamo, s jedne strane imamo prihode od turizma koji nam trebaju doći, koji nam trebaju vratiti životni standard koji smo imali, a o tome nam ovisi naravno značajno i o cijepljenju. Jer koronavirus ne možemo pobijediti bez da smo cijepljeni. To jasno kažu primjeri Izraela, Velike Britanije koji su postigli veću razinu procijepljenosti, a posebno Sjedinjenih Američkih Država. Dakle, oni sad idu ispod 18 godina i cijepe. Dakle, ta iskustva tih ljudi su pokazala da su cijepljenjem uspješno se izborili protiv koronavirusa. Međutim, ne možemo ljude natjerati puškom ili reći, slušaj, izgubit ćeš posao ako se ne cijepi. Nisam za to. Ali jesam za razgovor, za objašnjenje. Ja sam se cijepio među prvim ljudima zato što je to takva politika bila tad. Rekli su cijepite se radi primjera. Cijepio sam se sa Pfizerom, prva doza, ništa mi nije bilo. Druga doza, jedan dan me smantralo bilo, malo bilo febre i tako dalje. Ali to je normalno. Ali nisam ja dvojio jedne sekunde. Trebam li se cijepiti? Jer sam rekao, ok, ako ja moram biti taj primjer, ja ću biti primjer. Dakle, ne mislim da je tu neki čip, da je tu neka vodica, da je to nešto ovo ili ono. A je li se osjećam danas sigurniji kada kontaktiram s ljudima koji su eventualno zaraženi? Osjećam se. Ja ću vam reći da sam ja bio najmanje 10, ako ne i više kontakata s ljudima koji su me obavijestili da su dan ili dva iza nego što su sa mnom bili dobili koronavirus. Ja nisam pošao u samoizolaciju jer mi je već prošlo na 2 cjepiva i tako dalje, ali ja sam živi primjer da nisam dobio koronavirus. Dakle, postoji naravno jedan dio ljudi koji je cijepljen pa dobije, ali sa puno manjim posljedicama. Dakle, ja i ovim putem apeliram na sve one koji žele da se cijepe. Već sada cjepiva ima dovoljno. Dakle, napravimo taj iskorak. Jedan dio se ljudi boji, nismo mi tu da ih prisiljavamo, ne smijemo to raditi, ali je činjenica da Europa, svijet cijeli će uvesti pravila. Gospodo, ako smo cijepljeni, moćemo putovati, moćemo ići po svijetu, ako nismo, nećemo. I to je danas već sasvim jasno. Ja sam dobio jučer obrazac iz Engleske, takozvane COVID putovnice koje je sad prihvatila Europa. Dakle, Englezi će reći, nema problema, ti možeš poći u Hrvatsku ako je Hrvatska i crvena, ako si se cijepio. I niti će te tamo neko pitati za PCR test, niti za antigenske, niti ništa. Niti kad se vratiš doma, bez obzira što si došao iz crvene zone, ne do Bog da tako budemo crvena zona, ali da budemo, nećete staviti u samoizolaciju jer si cijepljen. Dakle, to će nam, mislim, svako vrijeme nosi svoje izazove. Sadašnji izazovi su jasni, a to je cjepivo protiv korone. Kad ćete se cijepiti? Pa vidit ću kad mi doktorica Salvija i ovi drugi sa infektološkog odjela, kad napravim kontrolu i poslušat ću njihove savjete, iako ih nisam htio slušati u početku, pa sam kasno ušao u bolnicu. Dobro. Evo, došli smo do kraja, imate priliku za završnu riječ. Hoćemo dati Kasparovićima prednost ovaj put. Ja zahvaljujem građanima koji su bili zadnji put na izborima.
Ja znam da nije izbora svakih vrsta od lokalnih, parlamentarnih, evropskih i drugih dosta, da se od same činjenice izbora ne živi, živi se jedino od rada. Ja ih molim i pozivam da izađu na glasanje u što većem broju. Postotak, jer ako 50% ljudi ostane doma, to znači nije glasalo. To je veliki postotak. Bilo bi dobro da ovaj put postotak bude što je moguće veći i pozivam ih, bez obzira na za koga će glasati, naravno molim da glasaju za mene, ali ih svakako molim i pozivam da izađu na glasanje. Evo, zahvaljujem se također, poštovani sugrađani, svima vama na izlasku u prvom krugu izbora i ono što očekujem i vjerujem da će vas što veći broj izaći u drugom krugu izbora i da će odlučiti tko će biti novi gradonačelnik grada Dubrovnika, ko će upravljati gradom u nadolazeće 4 godine. Posljednje 4 godine sam služio svome gradu i svojim građanima časno, pošteno, transparentno i odgovorno, tako namjeravam i u budućnosti. Međutim, na vama je riječ da vi odlučite tko će biti taj, a ja se evo, kao što sam i prije 4 godine, vama preporučam, pa vi odlučite u nedjelju. Svakako, u što većem broju izađite i odlučite o novom gradonačelniku grada Dubrovnika. Hvala lijepa. Hvala vam lijepo što ste bili naši gosti. Hvala vama, dragi gledatelji, i vidimo se idući put.